diša. Po glasu eno tvome smjerni rok ti dođe mah. Još vas da šuti, care gospodaru, na slugu se ne ljuti koji znade bol ti staru. Ti sjedi žalostan, o jesi bolestan. Šuti, šuti, starost ova nikad mene ne okova. Oprosti, silni care, još oko krepko sja, a dušu silno žare, pobjednički slavni dani. Budućnost krasnu kažuć, Kaži Levi, iskren budi, koliko još je da sudi znanost meni tvoja. to samo Allah zna. Ti ne znaš ništa. Ti ne znaš, ti se bojiš, šta si stao, da brojiš čase, dane moje smrti. Reci sad, koliko ljeta još ću uživat toga svijeta. Reci, mogu li svijet još strti? Reci, Koliko sudim ja, još 10. 10 veliš, 10, 10. Da, moćni care moj, još 10, ali dalje čuj. Mirovat valja tebi, uživat mirno slave, inače mogo ne bi sačuvat vrijedne glave. Već 40 ljeta slavnih po svijetu tvoj se bori glas, od zadnje sadnje do oči u miru tvome. Pokoj miri ljeta 10, nuđaš meni slugu vjerna. Već 40 Pokoj
Slava